Vukovarac Zvonimir Šafarik pokatkad dolazi u memorijalni centar Domovinskog rata gdje se nalazi muzej. U sklopu muzeja je i prikaz srbijanskih logora kroz koji su prolazili mnogi hrvatski branitelji i civili, pa tako i Zvonimir. Pa mogu vam kao da ovo otel s 4 zvijezdice, eto, spram onoga što smo mi bili. Nakon pakla višemjesečnih napada na Vukovar i mnogih tortura koje je prošao sa svojim sugrađanima i braniteljima nakon okupacije grada, Zvonimir je 9 mjeseci bio u Mitrovici. Bili su s nama svećenici, naš pater Ante, je bio je Tomislav. Da. Tomislav, ja sam napravio, u stvari Tomislav je rekao nam je đakon, kaže Zvon, pošto znamo već godinama, evo djetinjstva, kaže Zvon, ajmo mi pokušati napraviti neku misu. Ne znam kako će reagirati straža, svi bili nakon strešeni. Ja kao, ajmo, ja skupio ljude, ove naše branitelje i civile, ja kao, dečki, ajmo napraviti jednu misu. Svi su bili zatečeni, ali je uspjelo. I Tomislav je držao misu, to je bilo negdje između 5 i 6, unišao je stražar unutra, kako unišao, tako izašao. U sjećanje na zajedničke molitve u muzejskom logoru nalazi se molitvenik koji je tada načinio. Ja sam napravio jedan molitvenik Svetom Antu, zavjet. To je bila molitva i Svetom Antu i našim braniteljima i moje mami koja je 15. ubijena i nama za izlazak iz logora. Nakon 9 dugih mjeseci, Zvonimir je razmijenjen poput ostalih koji su preživjeli strašne torture, nezamislive za vrijeme u kojem su se one događale. Ja smo razbili na razmjeni, baš smo razbili. Bio u bolnici 20 dana u Zagrebu i ponovno se uključio u Hrvatsku vojsku do 2000. Bivši logoraš Zvonimir Šafarik danas živi u slobodnom hrvatskom Vukovaru. Za to je zahvalan Bogu i molitvenom zagovoru Svetog Ante, omiljenom svecu Hrvata. Pa zato što je Sveti Ante svetkovina Vukovara. A on je zaštitnik djece. A djece isto bilo u logoru. Mene je bilo najgore kad sam vidio ubijenu djecu. Jer u mom stožeru, preko puta bolnice, internetni vod je bio, tu se odlagali, nisam više mogao dio odlagati. Znate šta, duša puca. Tako da je puno djece nastradalo, a još više ranjeno. Evo, za zavjet Svetog Antu smo napravili tu molitvu.